Mag, jesi li spreman? Spreman. Kako si? Odlično. Kako se zove ova emisija? Autogram. Koliko instrumenata sviraš? Okej, moram nabrojat. Ne mogu brže. Ne znam, pet, ne znam. Da snimaš dokumentarac, o čemu bi on bio? Vjerojatno ovaj čas u Mediteranu. U kojem se glazbenom žanru nikako ne vidiš? Nema. U koje si doba dana najkreativniji? Ujutro. Tko je tvoj najveći obožavatelj? Cura. Posljednji album koji si preslušao? Sons of Kemet, Your Queen is a Reptile. U tri riječi opiši svoj autorski rad. U tri riječi? Čekaj, ne znam. Omiljeni ritual prije nastupa? Nervoza. S kojim bi hrvatskim glazbenikom volio surađivati? Većinu sam surađivao. Evo, sa Josipom Listicom. Koja ti pjesma uvijek podigne